ovom prilikom prvo da se zavadim i da pozdravim svog jednog prijatelja iz Stazina, iz Duživa, malog momčića od 6 godina koji mi je poslao poruku, Adrijan Fatkić, koji je moj fan i ja njegov i želim mu puno sreće i uspjeva. I ako boda, pozivam vas sve, ako boda sljedeći vikend u Čelić, godinu sa Farijaru Čelić, na bazenu Brkalić, vi ste dobro došli, hvala vam svima. Ako boda. Besplatno kupanje, kod Muhameda Brkalića našeg.